Rijeka Drava izvire u Alpama, konkretno na granici Italije i Austrije. Sam izvor nalazi se u Italiji kod Toblaha, gdje Drava izgleda kao potočić. Primajući okolne pritoke, jača i njezina dubinska erozija. Šljunak i veće fragmente stijena nosi svojim koritom. Nizvodnije u Sloveniji i Hrvatskoj Drava sve više meandrira, u njezinom koritu ima sve manjih granulata šljunka pa i pijeska, te dolazi do formiranja riječnih isprudova i otoka. To su nam jako vrijedna staništa za ptice, kao što je kulik slijepčić, i čovjek treba prilagoditi svoje aktivnosti kako ih ne bi ugrozio. Rijeka Drava jako je izmijenjena u odnosu na prirodnu rijeku koja je tekla ovim prostorom prije nego što su napravljeni značajni hidroenergetski zahvati 1970. i 80. godina na upravo međimurskom dijelu rijeke Drave. Tada, zbog potrebe za proizvodnjom električne energije, su napravljene hidroelektrane na rijeci Dravi, tako da ih na području Republike Hrvatske danas imamo 3. To su hidroelektrana Varaždin, Čakovec i Dubrava. Iako je prostor jako izmijenjen djelovanjem čovjeka, umjetna akumulacijska jezera, bez obzira na to, možemo reći da su nam značajna u prirodnom smislu za zimovanje ptica. Ako ste možda šetali ovim prostorom u zimskom dijelu godine, vjerujem da ste primijetili da se ovdje zadržavaju ptice, i to se ne samo ptice iz naših okolnih vodenih površina koje tada zbog smrznutosti terena i vode dolaze ovdje, već zato što se na njemu zadržavaju i brojne druge ptice koje dolaze upravo na zimovanje na područje našeg Međimurja i naših akumulacijskih jezera. To su različite vrste pataka koje nalazimo u brojkama od nekoliko tisuća. Su riječni galebovi, to su različite vrste čaplji, različite vrste gusaka koje se onda isto tako hrane po okolnim poljima. Tijekom mjeseca siječnja svake godine se organizira na međunarodnoj razini zimsko prebrojavanje ptica močvarnih staništa. Ne samo u drugim dijelovima Međimurja, već upravo na Dravi. Tada je zaista jedno aktivno razdoblje i za ornitologe i za sve one volontere koji se žele uključiti u prebrojavanje ovih zanimljivih vrsta ptica koje kod nas zimuju. Tako da tijekom tih jakih zimskih dana, posebice sredinom i u drugoj polovici mjeseca siječnja, nabrojimo velik broj ptica močvarica, po nekoliko desetaka tisuća ptica. Za sada najbolje podatke smo zabilježili 2017. godine kada je bilo jako hladno i vodene površine koje su pliće su bile smrznute. Akumulacijska jezera služila su tim pticama kao utočište i mjesto gdje one mogu boraviti i naravno prezimiti, tako da je te rekordne godine zabilježeno preko 60 vrsta ptica na hrvatskom dijelu rijeke Drave od granice sa Slovenijom. Rijeka Drava zaštićena je od 2011. godine kao dio regionalnog parka Mura-Drava. U prošlosti brojne su zanimljive djelatnosti na rijeci Dravi. Svakako to je bilo fljosarenje ili splavarstvo koje se odvijalo rijekom Dravom na način da je ona služila kao plovni put. Središte splavarenja nalazilo se upravo na rijeci Dravi u Međimurju, to je bila Donja Dubrava, gdje djeluje i fljosarski klub koji njeguje tradiciju fljosarenja koja je bila značajna za rijeku Dravu. Ljudi su živjeli uvelike od ispiranja zlata na području Donjeg Vidovca u 18., 19. i početkom 20. stoljeća. Osim samog riječnog korita, oko Drave su nam značajne i poplavne šume. Poplavne šume koje obiluju zanimljivim vrstama kao što su vrbe, topole, u udaljenijim dijelovima i hrastovi. Pozivamo vas da posjetite jednu takvu poplavnu šumu u okolici Kuršanca. Ona se zove Kuršanski lug. Što zanimljivog nudimo? Svakako vas pozivamo da posjetite na nešto malo više od kilometar lagane šetnje kroz 15-ak poučnih tabli koje govore o svim zanimljivim sadržajima koje poplavna šuma nudi. To su različit biljni i životinjski svijet te različite pričice povezane uz život nama ponekad skrovitih vrsti. Isto tako, u neposrednoj blizini rijeke Drave nalazi nam se poznata šuma Čep. To moramo spomenuti zato jer nam je jako značajno stanište jednog kukca koji se zove jelenak. Međimurci ga zovu i rogljač, zato jer je zaista zanimljivog oblika. Ima vele rogove, što su mu zapravo klješta koje mu pomažu u borbi
između mužjaka kada se oni bori za ženu. Zašto mi spominjemo jelenke i koje oni veze imaju sa Dravom? Šuma Čep jedna je od onih koja je stradala upravo zbog promjene vodnog režima. Konkretno, šuma Čep je negdje oni najstariji dijelovi su s početka 20. stoljeća. Hidroenergetski zahvati napravljeni su 1970. i 80. i upravo tada došlo je do značajne promjene podzemnih voda i danas imamo jako veliko sušenje tih naših hrastova u šumi Čep. Time što se oni suše, to pogoduje onda nekim drugim vrstama, posebice našim jelencima, pa tako u ljetnim mjesecima kada vršimo monitoring jelenaka u šumi Čep, možemo ih zabilježiti po 60 ili 70 jedinki u svega sat vremena, što je zaista jako velika i jaka populacija jelenaka. Šuma Čep jako izmijenjena i možemo reći dosta lošeg zdravlja. Trebamo zaista razmišljati što činimo prirodi kad radimo veće zahvate u prostoru i da shvatimo da nam je još uvijek bitan suživot čovjeka i prirode.